Evo, iako su u zadnjih godina zapravo puno aktualnije internet krađe, prijevare i sve, i dalje onaj klasični vid krađa u objektima je još uvijek aktualan, nažalost. Što kaže statistika, ima li ga na našem području i u kojem opsegu? Pa evo, zapravo ima. Statistike, kako stojimo sa statističkim pokazateljima? Što se tiče samih brojki, one baš i nisu zabrinjavajuće, dakle nije ništa alarmantno. Bilježimo čak manji broj kaznenih djela imovinskog karaktera. Evo primjerice, na području policijske uprave u 6 mjeseci, tijekom 2025. evidentirali smo 102 kaznena djela krađe, dok je 2024. evidentirano 109. Dakle, bilježimo smanjenje za 2,9%. A što se tiče kaznenih djela krađe, tijekom 6 mjeseci ove godine evidentirana su 82 kaznena djela, prošle godine u istom razdoblju 96, što je za čak 14,6% manje. No međutim, i dalje se ne treba opustiti. Važno je biti na oprezu. Ide ljeto, idu godišnji odmori, građani odlaze na putovanja, ostavljaju objekte koji su na određeni način u tom trenutku meta potencijalnim kradljivcima. Policija svake godine izlazi sa upozorenjima, nije na odmet podsjetiti se. Što da poduzmemo kako bismo zaštitili svoju imovinu? Pa tako je, upravo tako. Vrlo je važno samozaštitno ponašanje. Primjerice, građani vrlo često griješe kada objavljuju, što čine određeni građani, objavljuju na društvenim mrežama gdje idu na godišnje odmore, koliko dugo se zadržavaju, čak objavljuju i fotografije, snimke sa lokacija odredišta gdje su na godišnjim odmorima ili slično. Isto tako ono što ljudi griješe je ostavljanje ključa u blizini ulaznih vrata svog doma, odnosno obiteljske kuće ili stana. To je dakako vrlo primamljivo potencijalnim provalnicima, dakako jer kradljivac, provalnik vrlo dobro zna gdje će tražiti ključ. On je tu negdje ispod otirača, u posudici za cvijeće, u poštanskom sandučiću ili primjerice, ne znam, na zidiću s unutarnje strane prije ulaska u dvorište ili slično. Dakle, evo to su greškice koje građani čine, a ne bi ih trebali činiti. Što još bi trebali učiniti da zaštite svoj objekt? Evo, isto tako je važno ne ostavljati nekakve predmete pogodne za penjanje, recimo kao što su ljestve, stolovi, ne znam, ispod prozora, balkona ili slično, što će provalnik definitivno iskoristiti. Ne ostavljati prozore otvorene na kipu. Isto tako je važno staviti zastore, zasjeniti veće staklene stjenke kako se izvana ne bi vidjelo u unutrašnjost kuće ili stana. Isto tako vrijednost nije dobro nekakvu novac, nakit ili slično ostavljati u stanu tijekom godišnjih odmora, već pohraniti u za to predviđene sefove u banke ili povjeriti kuću ili stan članovima obitelji koji ne idu u tom trenutku na godišnji ili svojim prijateljima. A osim toga isto je važno održavati dobre odnose sa susjedima, jer tko najbolje zna što se događa oko vaše kuće ili stana, tko to najbolje vidi i zna, to je susjed. Nekada smo ključeve ostavljali susjedima da nam zaliju cvijeće, a zapravo i paze na stan. Tako je, upravo paze, dobar susjed, siguran stan. Isto tako, evo, preporuka je ugraditi protuprovalne prozore ili protuprovalna vrata, ali isto tako i svjetla na senzore, što će možda evo na neki način odagnati tog provalnika. Ukoliko krene u noćnim satima. Ja, iako ne prezaju ni od krađa u dnevnim. Apsolutno ne. Postoje čak i evo na području Republike Hrvatske slučajevi gdje definitivno, a to znamo, provalnici zapravo proučavaju navike osoba. I jednostavno prate i znaju, pogotovo ako se to objavljuje na društvenim mrežama, gdje kada će ući u nečiji stan, odnosno provaliti i evo, počiniti kazneno djelo. Znači, evo, postoje načini na koji možemo doprinijeti tome da koliko toliko zaštitimo svoje stanove i kuće. Što je sa automobilima i putovanjem? I tu zapravo se vrlo često događaju provale, krađe. Kako se zaštititi i što moramo i sami poduzeti da ne bismo zapravo prekršili zakon, jer tu imamo i mi određenih obveza zakonskih?
Jasno, i tijekom samog putovanja do odredišta odmora ne treba se previše opustiti, treba biti oprezan i tu vrebaju kradljivci i provalnici. No isto tako kad se staje na nekim odmorištima, parkiralištima ili slično, nije dobro ostavljati u automobilu torbice, laptope, novčanike, mobitele. To je upravo ono što mami potencijalnog kradljivca. Često ljudi ostavljaju otvorene prozore, isto tako radi zraka ili slično, no obveza svih vozača je dakle zaključati osobni automobil, zakočiti, zaključati i zatvoriti stakla. Jer to im je i obveza sukladno odredbama Zakona o sigurnosti prometa na cestama. No isto tako važno je naglasiti vozilo ostaviti na čuvanim ili osvjetljenim prostorima. Dakle, ne na nekoj osami u mraku ili slično. Evo, spomenuli ste ove prozore, mnogi zapravo to u današnje vrijeme ostavimo onako malo odškrinuto, što bi se reklo, radi osvježenja. U slučaju da tako nešto napravimo, dogodi se krađa, kakve su posljedice po nas? Pa zapravo slijedi prekršajni nalog, jer je to prekršaj ostaviti otvoren, bez obzira koliko je staklo otvoreno na vratima automobila. Postajemo pomagatelji kradljivca. Upravo tako, olakšavamo mu, znači, njegov posao. Njegov trud će biti smanjen, vrlo lako će doći do onoga što je naumio uzeti iz unutrašnjosti automobila, a sebi smo načinili štetu. Koliko, što kažu vaši podaci terena, koliko ljudi znaju za tu zakonsku odredbu i obvezu da moraju? Pa vjerujem da ljudi dosta znaju, iako postoje i osobe koje, kada im policijski službenici kažu da je to zapravo prekršaj, onda budu i iznenađeni, ali uglavnom ljudi znaju, informirani su, dakle to je prekršaj iz Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Vjerujem da većina ljudi zna i kako se zaštititi kad dođu već na odredište, na plaže, u blizini rijeka, jezera, na izletišta, ali nikad nije zgoreg ponoviti kako da se zaštite na tim mjestima. Da, upravo to, opreza nikad dosta. I uistinu sami se moramo voditi računa, znači sami brinuti o sebi, o svojim stvarima. Ono što je važno za naglasiti je da na kupalištima, posebice, ne znam, bez obzira da li to bilo more, rijeka, jezero, bazen ili slično, nije potrebno nositi neku veću količinu novca ili ne znam, vrijedne stvari. Dakle, ukoliko se baš nešto mora ponijeti, novčanik ili nešto, postoje one vodonepropusne, dakle, torbice koje se mogu koristiti. Ali evo, preporuka je također ići u društvu, onda bi to bilo zgodno, jedno drugom uvijek čuvamo stvari. I evo možda za sami kraj, što ukoliko se u bilo kojoj situaciji nađemo oči u oči s kradljivcem? Što nam je činiti i što je preporuka zapravo policije? Pa u biti, ukoliko se baš nađemo u situaciji, kako bi se reklo oči u oči, najvažnije je ništa zapravo ne poduzimati. Ne spriječavati, ne hvatati, nego jednostavno pustiti da pobjegne, pozvati odmah policiju na 192 i zapamtiti što je više moguće detalja kako osoba izgleda. Jer upravo ta pravovremena informacija policijskim službenicima jamči ipak veću mogućnost pronalaska i uhićenja počinitelja. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. A sami sebe dakako nismo doveli u opasnost. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Hvala i vama.